Šta bi bilo ovo? Odakle ova dubina? Bavim se jednim prividom, jednim načinom kako mi gledamo svijet, u stvari jedinim načinom kako možemo gledati svijet našim očima. Moj mačak. A da bi mogli vidjet što ja ovdje kombiniram, moram promijeniti objektiv. Kako početi ovu besjedu o perspektivi? Treba li vas uopće ovo zanimati? Ma navikli smo tako kad idemo putem, kad idemo vani, na ovo kako mi vidimo. Ali vidimo li mi zauprav stvari? Mi smo naučili na to. To je potrebno za preživljavanje, takav pogled na svijet. Bio je potreban i pračovjeku, za lov, naročito. Ali hajdemo počet nešto. Ja ću vam ovdje pokazat kako mi zapravo ne znamo koliko je neka stvar velika. Evo primjer. Evo ovo ovdje, vidite. Dakle, vidite sad ovo je ovoliko, je li da? A je li prava veličina ovoga kad je ovdje, kad je ovdje ili kad je tu? Kad je prava veličina? Kada? Ha, hajde mu uzeti nešto manje. Uzmimo ovaj odvijač. Koja je njegova prava veličina? Kad je ovdje, kad je ovdje, kad je ovdje ili kad je tu? Koja je prava veličina? Ne možemo znati. Jedino što možemo učiniti jest naći nekakav sustav mjerni. I to smo mi kao ljudi napravili. Pa smo rekli, jedino što možemo učiniti za vidjeti koliki je neki predmet, neka zgrada, bilo što, neki objekt velik, mi možemo reći, aha, ovo, to je ovoliko. Je. Pa ćemo njegove dimenzije odrediti rukama i reći, to je ovoliko. Pa su ljudi tako našli da nešto ovoliko je, nazvali to jedan metar i rekli toga metra u cijelom ekvatoru naše zemljene kugle ima toliko, toliko i toliko, pa su nastala dva mjerna sustava. Jedan je metrički, koji ima milimetre, centimetre, bla, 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 a drugi je, ne znam li se zove anglosaksonski, on nije decimalni, nego je nešto drugo, ne znam koji je, mislim. Ono ima 12 u sebi. Ali sad, pošto smo mi ovdje, gdje se bavimo decimalnim mjernim sustavom, ćemo uzeti metar. I kao što ste vidjeli u našoj nemoći da stvarno vidimo koliko je neka stvar velika, morali smo izmisliti i reći, aha, ovo će biti jedan metar i to ćemo upotrebljavati za mjerenje. Što nam su nam predmeti bliži, to su veći, što se udaljavaju, to su sve manji, manji, manji i manji. Kažete kakve veze ima ovo ovdje što ja radim? Ha, pa ima veze. Vidite da se ovdje već dobije neka dubina, neki prostor. Znate, u srednjem vijeku, u gotičkom slikarstvu i prije, ljudi uopće nisu bili svjesni ovoga. Ovog privida, da što su nam stvari bliže, da su veće, što su dalje, da su to manje. Nisu bili svjesni. Pogledajte njihove slike, pokazat ću vam par. Ali recimo, zašto je taj privid važan čovjeku? Naravno, ako je vidio životinju koju treba uloviti, ako je vidio da je ona mala, znači treba trčati da je stigne. Kad bi došlo dolje, ako bi životinja bila prevelika, onda je rekao, aha, bolje da pobjegne jer će životinja pojesti mene. Dakle, vidite, taj privid objekata koji su manji u daljini, a veći u blizini, ne samo da je način gledanja kako mi ljudi gledamo na svijet, nego to je bio jedan način kako uopće preživjeti. Perspektiva se bavi i time kako na jednoj dvodimenzionalnoj plohi kao što je papir ili slikarsko platno dobiti iluziju tri dimenzije, dobiti taj prostor. A jedan od, u stvari, najvažniji element
u tome jest obzor ili horizont. Ja ću u ovom razglabanju koristiti ta dva pojma, iako su to sinonimi, obzor i horizont, kao dvije različite značajke tog fenomena. Tako će za mene biti horizont ovo, gdje vidimo ravnu crtu. To je jako važno, vidjet ćete poslije. A obzor ću nazivati i tu liniju brda, kad nemamo horizont, nego obzor. Najviše bih bio volio da je ljeto, pa da sam mogao se ukrcat na neki gliser i pokazat vam sljedeće tu razliku moju koju ja pravim između obzora i horizonta. Ali kako to ne može sada biti, morat ću vam to učiniti ovako i vidjet ćete zašto bi nam trebao gliser. Evo ga, tu sam nacrtao, kao što vidite, horizont. Ovo je more. I sad imamo našu tipičnu geografsku konfiguraciju, pa tako imamo s jedne strane kopno, je li naša brda, tu ovako. I onda imamo, a može ostati samo ovako. Evo, nek ostane tako. I recimo ovo je kopno, Zaton, nema veze, a ovdje bi bio recimo Kalamota, I sada vidite što ovdje se događa. I u stvari ovo ide malo dole niže. Evo. I ovo isto tako, tu, tako. I tu ćemo naravno izbrisati horizont, jer se on ne more vidjeti. Kad bi se mi gliserom brzo približavali, jeli, išli u ovom smjeru, što bi vidjeli? Vidjeli bi da se ovo, da se kopno, koje ja nazivam obzorom, povećava dok horizont ostaje stalno na istom mjestu. Pa bi onda dobili ovu situaciju. Znači, kopno bi se povećalo, tako, a ovaj horizont bi se sve više i više širio. I dakle, što bi više se približavali, zato je potreban gliser, da ide brzo, jer kako ćemo hodat po moru. Znači, kopno bi se još više povećalo. Dok bi se horizont i nadalje sve više širio. I to je, sigurno ste to, možda niste obratili pozornost, ali to je tipična situacija između, kad se krećemo, ta je tipična situacija kad možemo zamijetiti tu razliku između obzora i horizonta. I sada ćemo ići dalje vidjeti zašto je horizont toliko važan u, hajde da tako rečem, našem malom proučavanju perspektive. Naša kamera može se slobodno smatrati našim okom. I zahvaljujući ovoj tehnologiji, ovom gimbalu, takozvanom, to drži kameru u stvari. Kamera je vazda u savršeno paralelnom položaju sa tlom. I dakle, vidite što se događa sada. Ovdje sad u ovaj kadar ćemo staviti jednu crvenu liniju koja će točno pratiti liniju horizonta. I sve što moramo činiti jest pomicati visinu kamere. Odnosno, zamislite da ste neki čovjek koji može narasti preko 2 metra ili zamislite da ste patuljak koji je eto visok svega možda, hajde da rečemo, 20 cm. I sad se vratimo natrag na moju visinu prosječnu, ne baš jako visokog čovjeka. I što ste primijetili? Bez obzira bio to div od preko 2 metra ili patuljak od 20 cm ili ja prosječno manje visine, bez obzira koliko je naše oko išlo gore ili dole, horizont uvijek ostaje u visini očiju. Zaključak glasi,
koliko god mi micali naše oko, gore ili dolje, ili lijevo ili desno, crta horizonta uvijek ostaje u visini očišta. I to je jako važan zaključak za naše daljnje razmatranje o perspektivi. Pa ćemo uzeti sad ovo ovdje. Ovo je ova whiteboard ploča. I sad kad držimo ovdje, sad je više manje, vidite, kao jedan pravokutnik. A pogledajte sad što se događa kad je ja uzmem ovako i jednu stranu, moram kontrolirati je li dobro, da, dobro je, jednu stranu približim više oku, odnosno našoj kameri. Onda vidite da je ova strana koja je bliža tamo kameri veća od ove ovdje. I dakle, takozvano skraćenje. Zašto skraćenje? Jer ne vidite punu duljinu ovog objekta, nego skraćenu. Znači, skraćenje je jedno od glavnih značajki perspektive. Evo, sad se nalazimo ispred fotografije našeg Straduna i vidjet ćemo kako to načelo skraćenja funkcionira u realnosti. Naravno, skraćenje se ne odnosi samo na vertikalne plohe kao sa ovom našom whiteboard pločom, nego se odnosi i na vodoravne plohe kao što je u ovom slučaju naš Stradun. I vidite tu sa strane ove dobro poznate konale na Stradunu i vidjet ćete da su na početku kadra dosta razmaknuti, a kako idu dalje prema zvoniku, te inače paralelne linije se sve više i više zbližavaju dok se na kraju ne sjeku. I tamo gdje je njihovo sjecište potegnut ćemo jednu liniju i ta linija upravo označava liniju horizonta. Kad bi mogli izbrisati ovaj grad sada, onda bi vidjeli more i vidjeli bi kako ova linija se točno poklapa sa linijom horizonta. No, idemo dalje. Sada ćemo još neke kuće, ne sve, nego bridove gornje i donje od kuća, isto produžiti i vidjeti da se one isto sjeku u istoj točki. Evo, pogledajte, idemo to napraviti. Naravno, u istoj točki na horizontu sjeku se samo oni bridovi, produžeci bridova kuća koje su paralelne. One koje nisu paralelne imale bi sjecište njihovih produženih bridova na drugim mjestima na horizontu, ali za ovaj primjer nam je dovoljno da označimo bridove, odnosno produžetke bridova samo onih kuća koje su paralelne. I pogledajte sad. Svi produženi bridovi kuća se sjeku u jednoj točki na horizontu. I tu točku nazivamo točka nedogleda. Sada me možete pitati, ko govori da se to u stvari sjeće na horizontu, pa ovdje se ni na jednoj fotografiji ne vidi more. Srećom imamo jedno jako pouzdano znanstveno sredstvo, a to je naša kamera. Pa ćemo sada poći opet tamo na ono, na onaj akvatoriji gdje smo vidjeli kako se horizont, kako horizont ne mijenja svoje mjesto bez obzira podizali mi naše očište ili ne. Pa ćemo uzeti fotografije tog mjesta i tu ću vam dokazati kako je ova moja tvrdnja točna. Evo, pogledajte sad, napravit ćemo istu stvar kao na slikama o Stradunu i pogledajte gdje se ti produženi bridovi sjeku. Dakle, imao sam pravo. Svi bridovi se sjeku na horizontu i tvore novu točku nedogleda. Čini se dosta onako bedasto. Što sad, kakva perspektiva, kakvi planovi, što? Kad mi hodamo, nema to. Slika se stalno kreće, naše se oko adaptira, uopće nema razmišljanja o perspektivi, naravno, tako su i mislili ljudi kroz više od 1000 godina. A dok nisu u renesansi, možda malo ranije, počeli primjećivati tu karakteristiku ljudskog pogleda na svijet koji ga okružuje. I sad, što je tu važno? Važno mi je reći da kad su ljudi shvatili da ispred sebe imaju plohu na koji
na koju moraju rekonstruirati prizor da bi dobili taj privid dubine. Onda su uzeli ovo, iako su slikali prije, i počeli razmišljati kako ću ja na ovo prenijeti svu tu iluziju dubine. I to nije bilo lako. Možda ste vidjeli prvo kako slikari nekad imaju platno ovako ispred sebe, a onda tu kraj sebe imaju još jedan okvir koji je prazan, na koji se projecira taj prizor. I naravno, on gledajući u taj okvir koji je prazan, precrtava sve što u njemu vidi, da bi ta projekcija napokon sjela na platno, na sliku, na crtež, na bilo što. I tu je bila velika muka. Evo, sad ću vam pokazati jednu sliku, da vidite jedan crtež u stvari, na koji način su se oni sve dovijali da bi napokon imali neke solidne zaključke o tom upravo skraćenju. Evo, pa vidite ovdje na ovom crtežu sad kako je kako jedan čovjek s ovim nategnutim špagom, vidite da je na drugom kraju uteg, kako miče kraj špaga na tu mandolinu od točke do točke, a kako ovaj drugi koji crta u stvari drži svoje oko jako blizu osi, odnosno konopa osi gledanja, i da pokušava rekonstruirati to skraćenje. Sve ovo što sam vam rekao, vidite koje to treba zamrznuće da bi se perspektiva iskonstruirala. Prvo, oko mora biti stalno u svom paralelnom osi gledanja, paralelnom sa tlom. Jer ako stavite kut gledanja, ako ga promijenite, više ne vrijedi ono pravilo da se horizont dosta na istom mjestu, bez obzira kako vi mijenjali oko. Kao naša kamera, malo prije oko mora biti stalno paralelno sa tlom, sa ravninom tla, kako god hoćete. I vidite dakle da za rekonstrukciju te perspektive treba sve zamrznuti. Treba iskonstruirati linijama strukturu perspektive određenog prizora, da bi se mogla poslije na to nadograditi sva ostala slika, objekti, stabla i tako dalje. I naravno, isti obrazac, zato sam se vratio na ovu sliku, isti način sam ja morao koristiti ovdje kod konstrukcije ove slike. Hajdemo sada nekako zaključiti cijelu ovu emisiju. Dakle, vidjeli ste onu scenu, onu fotografiju Straduna, i s time ćemo početi naš zaključak. Tamo je takozvana perspektiva s jednom točkom nedogleda. To znači da smo imali samo jednu točku negdje u prizoru, iz nje se mogla iskonstruirati cijela priča, cijeli prizor. Naravno, kod crtanja, slikanja takvih prizora, ovdje smo išli malo obratno, u stvari djelomično obratno, jer kao što fotografija je prikazala Stradun, ali ona ga je već cijeloga nacrtala. Mi kad hoćemo nacrtati, naslikati taj Stradun, prvo ćemo ga fotografirati okom. I onda ćemo skicirati možda visine, pa onda povući one bridove, kao što rekoh, i tamo gdje se ti bridovi sjeku ćemo iskonstruirati horizont. A horizont je jedan čimbenik apsolutno potreban da bi se mogla iskonstruirati slika. Bez horizonta nema konstrukcije perspektive. I to je bila perspektiva sa jednom točkom nedogleda. Ali pogledajmo ovu sliku ovdje u mene sad. Pogledajte što se ovdje događa. Rekli smo da ako hoćemo ustanoviti gdje nam je horizont, moramo slijediti bridove. I sad hajdemo slijediti bridove ove moje slike. Pa, možemo i uzeti ovu moju redalicu. Jer rekli smo, moramo naći sjecište tih bridova da bi mogli iskonstruirati horizont. Pa ćemo vidjeti kako sam ja došao do horizonta. Znači, ova je tu. Recimo, tu izlazi već van kadra, a ova je tu. Sjecište nije unutar slike. Pa sam se ja onda dosjetio i produžio ovo ovdje i tu stavio točku
točku nedogleda jednu. I sad možemo i prekontrolirati. Pogledajte. Sve ove linije i gornje i donje se sjeku u onoj točki nedogleda. Druga točka nedogleda, za nju je bilo lakše, jel? Slijedimo ovo i tu se taj sjecište tih linija je ovdje skoro u formatu slike i evo pogledajmo. Evo, pogledajte. I sada, kad sam dobio ova dva sjecišta, mogao sam to prekontrolirati i vidjeti da li su na pravom mjestu. I evo ovdje smo napravili isto ono što smo napravili tamo digitalno sa fotografijom Straduna, gdje smo stavili pravu liniju. Evo ga, dobili smo naš horizont. Kad sam vidio da je horizont paralelan sa vrhom i dnom slike, znao sam da je moja konstrukcija bila u redu i mogao sam slobodno ovo dignuti i igrati se s mojim redalicama, mojim ravnalima, kako hoćete. To je jedan najobičniji aluminijski profil. Ja sam tu probušio rupicu i na taj način mogao lijepo izvlačiti ove ravne linije. I kao što vidite, ja kod slikanja ovih mojih slika, još ću vam ih pokazati, koristim obratan pristup. Ja prvo iskonstruiram prostor i onda unutra stavljam objekte. Ova beštica, ovdje ovo nešto, ove linije, naravno ovo još nije gotovo, tu će još doći još nekih elemenata prije nego što slika bude gotova. Kad vidimo da su linije uspravne, okomite linije paralelne, bilo da su to linije, bilo da su to stabla, bilo da su to neki stupovi, čim su paralelne, to znači da imamo to naše prirodno ljudsko polje gledanja, znači da je os gledanja paralelna sa tlom. I to je u ovom slučaju, bilo da se radi o ovoj perspektivi sa dvije točke nedogleda ili onoj centralnoj sa jednom točkom nedogleda. Ali postoje još dvije perspektive, a to su ptičja i žablja. Kad ptica gleda prema dole, ovi bridovi gornji su njoj bliži, a ovi dalji. Prema tome, ovi bridovi će, ako bi ih produžili, oni bi se dolje negdje sastajali u nekom nedogledu, to više nije na horizontu. Pokazat ću vam neke primjere, evo možda upravo sad. S druge strane, žablja perspektiva je sljedeća. Žaba gleda prema gore. Znači, donji dijelovi elemenata kuća, bilo čega, bit će bliži. Dakle, ovi bridovi će se sužavati i sjeći će se neđe gore u toj točki nedogleda koja je isto van formata, možda, ili u formatu, nije bitno. Isto to nije točka nedogleda koja leži na horizontu. Ja mislim da sam bez vele kompliciranja uspio donekle približiti. Moram reći da konstrukcija perspektive u arhitekturi je daleko kompliciranja nego što sam vam ovdje rekao. Ali za naše potrebe mislim da je ovo više nego dovoljno. A perspektiva sjena, to je tek znanost za sebe. Danas mi s kamerom jednostavno ne moramo puno misliti o perspektivi, zato jer kamera snima i perspektiva je već unutra ugrađena. Kao što naše oko vidi, tako i kamera vidi. Dobro, ima tu onih izobličenja, ali o temu nećemo danas. Kad se radi kompjuterska grafika, kao ovim SF filmovima, gdje su ovi fantastični gradovi, oni imaju sve ovo o čemu sam već govorio i više. Tu je i perspektiva sjena i tako ray tracing, praćenje zraka, svjetla, tako dalje. Tu su već ti algoritmi ugrađeni i već kako se kamera miče, računalo samo izračunava kakav će prizor izgledati i kakva će perspektiva izgledati. Ja mislim da sam završio. Ako vam nisam pokazao dovoljno mojih slika iz ovog opusa,
Do kraja ću vam još pokazat koju. Hasta la vista, baby.